lijep pozdrav svima. U ovome videu ja ću vam objasniti kako ćete pripremiti i organizirati fajlove koje želimo da ubacimo u pjesmaricu. U ovom slučaju moja pjesmarica će biti na iPadu u programu koji se zove Unreal Book. Unreal Book pjesmarica zahtijeva da se svi fajlovi pripreme u PDF formatu. Napisat ćemo pjesmu u Microsoft Wordu ili nekome drugome programu. Zatim ćemo toj pjesmi dati broj. Evo, to je, na primjer, 508. Objasnit ću kasnije zašto treba broj. Kada to uradimo, tu ćemo pjesmu sačuvati na taj način što ćemo otići kao save as ili samo save. Kada ćemo to reći da bude PDF format, odredit ćemo lokaciju gdje želimo to sačuvati i onda ćemo to sačuvati. Tako možemo, znači, novu pjesmu uraditi. A ako već imamo pjesme u nekom drugom formatu, ja ih već imam, na primjer, napisane ranije u web formatu, onda ih moramo konvertirati u PDF format. U mom slučaju, pošto su u web formatu, ja sam sa interneta skinuo program, tačnije rečeno kupio program koji se zove HTML to PDF Converter. Taj mi program omogućava da ja konvertiram više pjesama. Tako što ću kliknuti na Add File, znači odabrat ću pjesme, kliknut ću na prvu pjesmu, zatim scroll down, otići skroz dole, zadnju pjesmu i reći Open. Sada imam, evo vidite, sve pjesme automatski ubačene iz foldera u programu. Odabrat ću Output folder, znači gdje želim da ja stavim. Novi ću folder uzeti i odabrat ću, na primjer, taj folder i onda samo kažem Start. I onda će sve pjesme biti konvertirane u PDF file. U ovom slučaju moguće je da neke pjesme koje imaju u svome nazivu slova č, ć ili bilo koje slovo sa kvakom, moguće da neke od njih neće biti konvertirane. Te pjesme ćemo uraditi pojedinačno, otvoriti u Microsoft Wordu i onda sačuvati. Evo, kad imamo pjesme konvertirane i spremne, onda ćemo ih staviti u jedan folder. Evo, u mom slučaju, one se sve nalaze u jednom folderu. Sve te pjesme, evo, i konvertirane u jednom folderu. Sada ćemo te pjesme složiti na najbolji način, taj što ćemo te pjesme složiti prema vrsti muzike koju sviramo. Evo, ja sam ih složio u nekoliko foldera, znači formirao sam foldere prema vrsti muzike koju sviram, na primjer brze za igru, balade, dance, rock, pop, narodne i tako dalje. Kada sam i tako sve složio po folderima, sada su već spremne da se pošalju u iPad. Ali na koji način? Imaju dva načina. Jedan od načina možemo iPad spojiti kablom, kako ide regularno prebacivanje svega u iPad, i onda preko iTunes naćemo tamo pod aplikacijama, na dnu dole ćemo naći ove aplikacije koje dozvoljavaju da se prenose fajlovi na takav način, i onda ćemo naći i našu aplikaciju koja se zove Unreal Book i tu ćemo prenijeti fajlove. Međutim, ovaj način koji ja radim po meni je bolji. Ja to radim preko Dropbox. Dropbox je program koji dozvolja da se fajlovi share sa jednog kompjutera na drugi, od jednog čovjeka do drugog, i u ovom slučaju između laptopa i iPada. Evo, ovo je moj Dropbox folder koji sam ja otvorio na taj način što sam kliknuo ovdje na Dropbox sign. Znači znak, rekao sam opet Dropbox folder. Tu sam formirao jedan sharing folder i dozvolio sam da se on može share sa osobom koju sam ja odredio. A ako hoćete, ne morate odrediti nikakvu osobu. Ako je iPad vaš i laptop vaš, onda vi ćete automatski vidjeti sharing files na vašem Dropboxu u iPadu. Ako otvorim taj folder, vidit ću, evo, tu ima Tihomir sve pjesme, znači ja sam jednostavno, što sam uradio, ovaj folder sam jednostavno uzeo i prebacio ovdje. A ovdje u tom Tihomir sve pjesme, vidite, imamo organizirane pjesme po žanru, znači po vrsti muzike, po folderima. Kad sam to uradio, te sve moje pjesme će automatski već da budu u iPadu. Evo, sad ćemo otvoriti iPad i da vidimo jesu li one u iPadu. Otićemo iPad. Jel tako, u Dropbox iPada. Normalno uzme vremena dok se sve te pjesme prebaci, ali kod mene su već prebačene. Evo, otiću ovdje na ovaj dio gdje možemo da vidimo taj folder. Moment. Evo ga. Znači, evo imamo folder Tihomir sve pjesme. Kada otvorimo taj folder, vidit ćemo foldere svih pjesama po abecednom redu. Znači, sad su sve pjesme u iPadu. Sada ćemo
izići iz Dropboxa. Momentalno, znači, sve pjesme mogu da gledam ako sam na internetu. Međutim, ja želim da budu u mome iPadu, u kompjuteru, baš u tom slučaju to će mi pomoći program o kome pričamo, koji se zove Unreal Book. Evo, to vam je taj program Unreal Book. Otvaramo ga. Po meni najbolji program za ovu vrstu komunikacije između iPada i keyboarda momentalno na marketu. A zašto je najbolje? Evo, vidit ćemo. Prije svega treba da imamo sve pjesme, znači u iPadu. Ja sve imam, ali kako sam i dobio? Na taj način, što vidite, kliknete tu, idete na Remote Files. Evo, po tom Remote Files, vidite, tu, već ja vidim sve što se nalazi, evo, na mome Dropbox. Na taj način što sam dozvolio Dropbox i Unreal Book da komuniciraju jedan između drugoga. Znači, kad sam otvorio Unreal Book, onda sam usmjerio u folder u Dropboxu i Dropbox me je pitao da li želim da dozvolim da jedan drugi program uzme te pjesme. Ja sam rekao da, želim da dozvolim i odobio sam kompletno sve pjesme po folderima, vidite, onako kako su tamo 7 osmina balade, dvice i tako. Kad sam dobio sve to tu, na koji način sam to dobio? Znači, kad sam vidio prije svega ovdje sve te foldere, onda sam ovdje, imate jedno dugme koje kaže Build List. Sada njega pritisnite i ono vam dozvolja da sve pjesme koje su na Dropbox ubace se u ovaj program. Znači, a ovdje imamo još jedno dugme koje kaže Get New. Naprimjer, ako smo ranije imali sve pjesme, a dodali smo neke nove pjesme, onda pritisnemo dugme Get New. A ovdje imamo još jedno treće dugme. Ako smo dodali samo jednu pjesmu, onda vidite ako odemo u taj folder gdje smo je dodali. Naprimjer, ako je ta pjesma dodata u folder, rećemo Dance, kliknemo na folder Dance, želimo da ona bude dodata u folder Dance, onda ćemo tu pjesmu koju smo ranije u laptopu ubacili u folder Dance, a ona je automatski iz laptopa već bila ovdje u Dropboxu, u folderu Dance, ona će biti po datumu ovdje prva, jer uvijek su pjesme raspoređene po datumu ako se dodaju. Mogu biti raspoređene, znači, po abecednom redu ili po datumu. Ako vidimo da su po abecednom, samo kliknemo tu, sad su, vidite, datum, znači sad su po datumu. Kliknemo na pjesmu i ovaj zadnji ovdje dio, ovo zadnje dugme, kliknemo na njega i onda ćemo ubaciti samo tu pjesmu koju smo upravo dodali. Sada, kad smo ubacili sve pjesme na taj način, znači u Unreal Book, sada ćemo i naći ovdje pod Songs. Idemo u desno, pritisnemo Songs. Pod All Files naćemo sve pjesme koje smo ubacili, znači po abecednom redu, ali ako se vratimo na Songs, vidite ovdje već vidimo foldere, 7 osmina balade, Dance i tako dalje, koji su se sami formirali od onih foldera koji smo mi već ranije formirali u laptopu. Znači, automatski ovdje će se ubaciti sve pjesme i odmah formirati po onim žanrovima kako želimo da se tu pojave. Jednostavan način, jako brz, efikasan, ne zahtijeva nikakvog punog znanja i odlična organizacija fajlova. Sada kad imamo te fajlove tu po listama ili po žanrovima muzičkim, sada ja preporučujem da se od ove svake liste koju tu imamo, znači, napravi set na taj način što kliknemo znak plus i ovdje piše New Set List. Kliknemo na New Set List. Vidite, sa lijeve strane imamo sve pjesme u našem kompjuteru, to jest iPodu, a sa desne strane imamo prazno mjesto gdje ćemo ubaciti pjesme. Pošto ja kad želim kreirati set list, već imam te pjesme raspoređene folderima u listama pjesama, ja ću samo kliknuti ovdje na L, to je kao lista pjesama, kliknut ću na balade i dodat ću sve balade. I onda ću ovdje dati ime balade i onda ću reći save. Pošto sam to sve uradio, pokazat ću vam kako to sad izgleda. Znači, sve one ovdje songs koje smo imali, znači, po listama, sad se nalaze ovdje po setovima. Zašto je ovo praktično? Zato što ih sada ovdje na lakši način uvijek možemo pozvati. Samo kliknemo tu dole i u svaka doba imamo setove pjesama. Jednostavno kliknemo na Dance set
i dobijemo. Vidite, na početku svakog seta, znači na početku svakog seta ja sam dodao jedan fajl koji sam prethodno kreirao i nazvao ga file 001. Zašto? Zato da ga mogu lako naći, znači da mi je uvijek u songbooku ovdje, vidite, ako odem u songbook, znači, moment, da mi je taj file, među all files, evo ga 001, da mi je prvi. Taj files nema nikakve MIDI konekcije sa mojom klavijaturom, znači ne šalje nikakve poruke. Što je dobro, jer kad ja odaberem set bilo koji, ako već ranije sviram, znači odaberem bilo koji set, evo vidite, hit folk set, znači taj file kad se otvori se znači prvi file u tom setu. Pošto je ovo file koji nema nikakvih poruka, znači ništa se neće desiti na aranžer keyboardu, nikakva poruka neće biti poslata, aranžer i dalje može da svira, da mi završimo ono što već sviramo. Sada kliknemo na desni znak ovdje u ćošku i dobit ćemo listu svih pjesama iz toga seta. Pazite, ako odaberemo jednu pjesmu, evo vidite, imamo pjesmu. Ako sad pjevamo tu pjesmu, možemo da idemo na sljedeću pjesmu u setu, ako se želimo pridržavati redoslijeda koji je u setu. Mi redoslijed možemo sami napraviti, kakav god hoćemo. A ako nećemo se pridržavamo redoslijeda, kliknemo u desni ćošak, odaberemo pjesmu. Vidite, kad kliknemo, dobijemo listu pjesama. Čak većina teksta nam ostaje na ekranu, što je odlično. Mi dalje možemo da pjevamo i da gledamo u tekst, a da ovdje biramo pjesmu. Vidite, ako želimo pjesmu iz drugog muzičkog stila, na primjer neko nam je naručio brzo neku sevdalinku, idemo na brzinu, odaberemo pjesme sevdalinke i sada ovdje tražimo pjesmu sevdalinku, na primjer. Ili bilo koju drugu pjesmu. Ako nam je pjesma mala, mi ćemo pjesmu pojačati, povećati. Sad kad smo je povećali, ona će takva automatski ostati za ubuduće. Sačuvana, povećana ovoliko koliko jest. Vidite, ova je mala. Povećamo, vraćamo se na ono što smo povećali, tačno onakva kakva je trebala da bude. Evo vidite, ovo je način najbolji kako organizirati jako brzo i efikasno pjesme u iPadu, u ovome programu Unreal Book. Međutim, sad vam još želim pokazati jednu stvar. Ako vi imate neke pjesme koje želite da obrišete ili ako ste duple pjesme ubacili, to ćete uraditi ovako, klikćete ovo dugme Do, otićete na Manage Files i ovdje ćete moći da promijenite ime pjesme, da obrišete pjesmu ili čak one fajlove koji su loši nekako dospjeli tu, možete i obrisati koji su viška u vašem tom programu. Evo, to je kako to možemo na taj način. Ovdje imamo još mnogo drugih funkcija. One su bitne za nešto drugo što nas sad ne interesuje. Ja želim da se koncentrišem kako poslati poruke klavijaturi koja ima songbook, aranžer klavijaturi koja ima songbook u sebi, da mijenja pjesme iz songbooka. Znači, to je cilj ove moje diskusije, zato neću da pričamo o ostalim stvarima, momentalno samo onim stvarima koje su vezane za to. Evo, ovdje imamo još jedno sad dugme na kraju koje je bitno između komunikacije, koje šalje MIDI poruke klavijaturi, koja treba da razumije te poruke da bi mogla da svira određenu pjesmu. Kliknemo to dugme, vidite ovdje imamo file MIDI. File MIDI, otvorimo tu, ova pjesma nema nikakvu poruku, zato što su sevdalinke, ja sevdalinkama, dvicama i rumbama nisam htio da pošaljem nikakve poruke, zato što znamo da su većine u onom ritmu koji već poznajemo, kao što su begin, dvica, rumbe su rumbama i tako dalje. Zato nisam htio slati poruke, jer najčešće takve pjesme sviramo i u miksovima jednu za drugom, tako da nema potrebe. Odaberem taj ritam. Ja znam da mi je na aranžeru ritam 800, na primjer rumba, 700 dvica i tako dalje. Ali evo, vratu se na neku pjesmu koja ima specifičan ritam. Evo, otićemo baš na dance, one imaju različite ritmovi. Ili na rock pjesme, evo u mom slučaju ćemo na dance. Evo, na primjer, ićemo dole, odabrati bilo koju pjesmu. Evo, sve ćemo jednu tu pjesmu. I vidite, ona ima broj 482. Kraj svake pjesme sam stavio broj tek tako da u slučaju da ako mi iPad ne radi, da ja taj broj mogu upisati u klavijaturu i ručno ovako, pa tako da mi ritam iz songbooka odmah se pronađe. Međutim, evo vidite, ako kliknemo, znači vraćamo se pjesmu koju smo imali, znači kliknemo tu
i otvorimo znači ovaj ovdje prozor, file MIDI. Evo ovdje sam ja napisao poruke za klavijaturu koje ona treba da razumije da bi mogao ritam da svira onaj koji želim da se svira. Evo prva poruka je na kojem kanalu. Ja sam odabrao MIDI kanal 1, a ovdje imamo još 4 poruke. Šta znači ove 4 poruke? Naći ćete na stranici 160, 161 i 162 u manualu za PA3 ili PA2 ili PA800. Znači tu će objašnjenja. Prve dvije poruke ovdje su uvijek iste, znači ne mijenjaju se kakve jesu tu. To su poruke da se pripremi klavijatura za primanje promjene songbooka, znači promjene pjesme iz songbooka. A ovdje, vidite, ova treća poruka označava stotine te pjesme. Znači ako je broj 4, znači da je pjesma od broja 400 pa naviše. Ako je broj 5, pjesma od broja 500 pa naviše. Ako je broj 0, od 0 pa do 99. A ovaj donji broj označava koja je pjesma koju treba da sviramo. E sad ovdje ima jedan mali trik ovdje kod biranja koja je pjesma koji je još, ja sam razgovarao sa vlasnikom da ga promijeni. Naime, broj ovaj pjesme ne odgovara pravilnom broju baš pjesme iz songbooku. U stvari moramo ga izračunati na taj način što broj pjesme u songbooku moramo kalkulirati koja je to u stvari MIDI poruka. Zbog tog sam ja sebe ovdje napravio listu sa pjesmama. Vidite, evo ne znam koliko može se vidjeti lista sa pjesma, tako da evo vidite ta lista označava na primjer tako da evo otićemo na jednu pjesmu. Na primjer, tako da pjesma, evo vidite, to je ta lista, šta koji broj znači, vidite, ne znam koliko može da se vidi, ta lista, tako da možemo znati točno što moramo upisati da bi dobili broj određene pjesme. Evo, na primjer, ja ću vam pokušati objasniti. Evo, da nađemo pjesmu broj 29. Da vidimo, jel imamo, evo, pjesma 29, broj za pjesmu 29 je 1D. Na primjer, pjesma broj 31, broj je 1F. Evo, vidite, znači, taj broj 1F je MIDI poruka koja kaže da se treba da svira taj određeni broj pjesme. Kako to možete saznati? Ako imate bilo koji softver, na primjer, ako imate Steinberg software i ako vidite u templateima u Steinbergu, možete vidjeti, ako upišete broj, odmah ćete sa desne strane vidjeti koja poruka treba da se pošalje da bi se taj broj, da bi se znalo koja pjesma treba da svira. Evo, to je malo komplikovanije, međutim, neki softveri rade bez toga. Jednostavno imaju u sebi kalkulator koji to proračuna. Ja sam predložio ovome vlasniku, ovome čovjeku koji je napravio Unreal Book, da napravi isto kalkulator tako da se to unaprijedi. Također sam mu predložio da napravi još jednu stvar koja za sad nema, a rekao je da će uraditi. Dobio sam mail, to će biti vrlo brzo urađeno. Jedno dugme ovdje čija će mogućnost biti da isključimo MIDI funkciju ili uključimo generalno za kompletan iPad. Zašto nam to treba? Neka se zna desiti da sviramo neke pjesme u nekome setu, na primjer u dance setu, da želimo da zadržimo isti dance ritam za par pjesama. Znači, ne želimo da ih sviramo pojedinačno onako sa ritmovima kakve one jesu, nego sa jednim ritmom. U tom slučaju je dobro imati to dugme gdje možemo staviti na hold MIDI poruke i kad stavimo i na hold, onda možemo da listamo pjesme dalje željene koje želimo da sviramo, a da ne pošaljemo nikakvu poruku klavijaturi. A evo vidite sad kako to funkcioniše. Pogledajte klavijaturu i iPad. Naprimjer, ja kad pritisnem ovdje nova pjesma, evo, automatski se mijenja pjesma i na klavijaturi. Tako da ako mi sviramo pjesmu u određenom ritmu, malo ćemo pojačati ovo ovdje. Ako sviramo pjesmu, evo vidite, imamo ritam. Promijenimo pjesmu. Izaberemo pjesmu iz liste. Evo vidite, ova
ova pjesma nije promijenjena iz prostog razloga, evo, što ovdje kod nekih pjesama nisam upisao poruke. Znači moram upisati za svaku pjesmu poruku da se može pjesma promijeniti. Evo vidite. Znači evo sad mogu pred vama upisati tu poruku da vidite kako se to radi. Evo vraću na jednu od ovih drugih pjesama koje imaju poruke. Samo moment. Otvorit ću pjesme, file, držat ću prst, select all, kopirat ću kompletnu tu poruku. Znači idemo dalje. Otvorit ću pjesmu koja nema poruke. Prije svega vidit ću koji je njen broj 263. Znači otvorit ću to. Sad ću paste ono što sam kopirao. Samo ću promijeniti treći broj uvijek. Pošto je 200, bit će broj 2. A 63 broj ću ovdje naći u ovoj listi ovdje. Vidite koji je broj 63. Evo ga, to je 3F. 63, to je broj 3F. Stavit ću, znači, 3F i pritisnut ću dugme test. Evo ga, već je prebacilo na tu pjesmu. Sad ću kliknuti ovdje da, znači već, evo na taj način vidite jednostavno ubacili smo to. Za sad najveći problem je znači ova lista. Ovu listu ću ja staviti na internet da imate pristupačnu, tako dok se ne promijeni u softveru, kao što sam rekao, promijenit će se u softveru to i stavit će se da imate kalkulator, da ne morate misliti o tome. A evo ovdje, znači opet lista, jednostavna, tekst se vidi, odlično. Znači ja stvarno predlažem da se ovaj program na neki način isproba, da se obrati pažnja, prije svega zato što vidite iPad je jako mali, ne zauzma puno prostora, fleksibilan, može se svugdje nositi okolo, znači nema opasnosti da se na njega nešto prospe pa da nešto bude u ovom ekranu. On normalno ima opasnosti klavijaturi ako se nalazi na ovom mjestu, ali nećemo ga držati tu, držat ćemo ga na stalku ispred nas, iza ovoga ekrana tu. I znači i sve je jako pristupačno na klik, samo znači to klik, u brzini svirke mi klik jednostavno i ne moramo imati nikakav mouse, imamo dovoljnu veličinu ekrana, svaka pjesma se može smanjiti, može se povećati. Ima još jedna interesantna stvar kod iPada što vam želim napomenuti. Za one koji žele mogu ga držati u ovom položaju. Vidite sada, ako je on u ovome položaju i smanjimo ovaj tekst ovdje, vidite sad šta se dešava. Sada imate ovaj tekst koji je lakše pročitati, znači ovaj tekst ostaje. Još jedna stvar ima koju ću predložiti ovome čovjeku, jeste da ovaj tekst pokuša da stavi da svaki puta bude u krajnjem dijelu ekrana, znači u ovisnosti kako okrenemo iPad. U tom slučaju tekst bi bio još ovamo desno više. Čak ću mu predložiti da i ovaj tekst drugi, znači kad biramo ovo, da bude u desnoj strani. U tom slučaju lijeva strana će nam biti potpuno čista, znači za upotrebu. Evo, hvala vam za gledanje ovog videa koji će vam pomoći kako organizirati fajlove na iPadu u Unreal Book Pro.